braćo i sestre, psalmista kaže: ovo je dan što ga učini Gospodin. To je dan Boga Oca Stvoritelja, to je dan Boga Sina koji nas je otkupio, to je dan Duha Svetoga koji nas sve skupa posvećuje. To je dan Nebeske Majke, to je dan naše drage Aljmaške Gospe, to je dan našega dragoga župnika iz Aljmaša koji nam je ova 3 dana zaista divno govorio. To je ujedno i dan našega preuzvišenoga biskupa koji je danas među nama. Radujemo se zato i veselimo se. I mislim da imamo razloga da zaista svoja kršćanska srca dignemo prema svome Gospodinu, prema presvetoj djevici, da nas Bog obdari svojom milošću, a Gospod da nas prati kroz naš zemaljski život do života vječnosti. Zato zahvaljujem, već sam rekao, dragome Bogu, osobito zahvaljujem našem dragom biskupu koji se odazvao i došao u našu lijepu sredinu da zaista vidi naš vjerski život. Ne samo danas kad nas ima zaista mnogo i u lijepome broju iz naše zajedničke župe, ali ima i iz drugih mjesta. Hvala vam svima. Hvala na svemu što ste učinili za ove dane, a naš preuzvišeni biskup neka se zaista lijepo s nama suosjeća ovdje u ovoj sredini i neka bude pozdravljen. Draga naša crkvica u sredini sela, Gospa u njoj sija usred cvijeća bijela, divna i blaga i milosti puna, oko njenog čela zvijezdana je kruna. Draga naša majko, ponizno te molimo, kaži dragom Isusu da ga mnogo volimo. Preuzvišeni, primite ovaj skroman poklon od kruničarskog društva Habjanovci. Dobro nam došli u našu sredinu. Pravi Habjanovci. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Poštovani gospodine župniče, dragi moji Habjanovčani, dragi vjernici, veliki svećenik o ljudi se uzima i za ljude se postavlja. Jednoga dana kao svećenik uze sam iz ove sredine i sami znate da svoju mladost i djetinjstvo sam proveo blizu Habjanovaca i postavljen sam za svoj narod. I drago mi biti u tom narodu. Dakako, najsretnija sam onda kada mogu s narodom slavlje slaviti. Ali kao svećenik i kao biskup pozvao sam i onda kada taj narod treba hrabriti, kada taj narod treba upućivati prema budućnosti. I danas sam zajedno s vama da slavim dragu našu Gospu, njezin veliki dan ukazanja u Lurdu. S vama sam danas da molim Gospodina i dragu Gospu da imamo snage gledati u budućnost koja u jednom času izgledala tako crna i nedorečena. Da bismo mogli ovako proslaviti taj dan. Da bismo mogli
ovako slaviti ova sveta misla tajstva, Bogu na čast i dragoj Gospi na štovanje. Na početku činimo ono što redovito činimo. Priznajmo svoje grijehe i za njih se iskreno pokajemo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam grešio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nas se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se. Milosrdni Bože, pomozi nam u našoj slabosti. Slavimo spomen bezgrešne Bogorodice. Daj da njezinim zagovorom iz grijeha ustanemo na novi život. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova.
Čitanje knjige Izlaska. U one dane Izraelci dođu u Sinajsku pustinju i utabore se u pustinji. Postave tabor tu pred brdom, a Mojsije se popne k Bogu. Gospodin ga zovne z brda te mu rekne, ovako kaži domu Jakovljevu, proglasi djeci Izraelovoj. Vi ste vidjeli što sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Od sada pak budete li mi se vjerno pokoravali i držali savez moj, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode, ta moj je sav svijet. Vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet. Tim riječima oslovi Izraelce. Mojsije se vrati i sazva narodne starješine, te im izloži sve što mu je Gospodin naredio. A sav narod uzvrati jednoglasno, vršit ćemo sve što je Gospodin naredio. Riječ je Gospodnja. Blaženi oni koji je put neokaljan, koji hode po zakonu Jahvinu. Blaženi oni koji čuvaju propise njegove, čitavim srcem njega traže. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospoda, Gospoda. Svim srcem svojim tebe tražim, ne daj da zastranim od zapovjedi tvoji, u srce pohrani riječ tvoju, da protiv tebe ne sagriješim. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospoda, Gospoda. Blagoslovljen si, o Jahve, nauči me svojim pravilima, putu se propisa tvojih radujem, više no svemu bogatstvu. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospoda, Gospoda. Razmišljat ću o naredbama tvojim i putove ću tvoje razmatrat, uživat ću u pravilima tvojim, riječi tvojih neću zaboraviti. Hvali dušo moja, hvali dušo moja, Gospoda, Gospoda. Aleluja, blaženi koji slušaju riječ Božiju i čuvaju je, blažena Sveta Marija koja posve izvrši volju Gospodnju. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine! U ono vrijeme bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila ondje Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvani Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isus će njegova majka vina nemaju. Kaže Isus, ženo, što ja imam s tobom?
još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima, što god vam rekne, učinite. A bijaše ondje Židovima za čišćenje 6 kamenih posuda, od po 2 do 3 mjere. Kaže Isus poslužiteljima, napunite posude vodom. I napuniše ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesu, kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle je. Znali su sluge koje zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu: svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore. Ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Predraga braćo i sestre, vama je poznato da je 8. prosinca 1854. godine za vrijeme svečane službe Božje svečanim činom u prisutnosti velikog broja kardinala, biskupa, svećenika i pobožnih vjernika Papa Pio IX proglasio za dogmu. Preblažena djevica Marija u prvom času svoga začeća bila je sačuvana, čista od svake ljage istočnoga grijeha. Možemo reći da je tim činom stavljena točka, ili još bolje rečeno, stavljena je kruna na dotadašnja razmišljanja i vjerovanja. A učinio je to Papa nakon što je pitao sve biskupe svijeta šta oni misle, šta oni vjeruju zajedno sa svojim vjernicima o tom privilegiju Gospinom. A 4 godine kasnije, na današnji dan, 11. veljače 1858. godine, zbio se drugi značajan događaj koji je značio prekretnicu ne samo druge polovice prošloga stoljeća, nego cijeloga 19. stoljeća, a mogli bismo kazati za nas vjernike, pa bismo, rekao bi isto tako, i za cijeli svijet značio jednu prekretnicu. Taj događaj zove se Lourdes i sve ono što je s Lourdesom povezano. Val hodočasnika nije mogla spriječiti niti strogost lulurskoga župnika, niti nevjerica svećenika, niti drastične mjere državnih vlasti što su je poduzele protiv Bernardice i protiv svega onoga što se zbivalo u tom malom gradiću podno Pirenejskih planina. Mi znademo, u novije doba Lourdes svake godine posjeti od 4 do 5 milijuna ljudi, najviše pobožnih hodočasnika. Lourdes je ubrzo postao mjesto molitve, pokore, pobožnosti, obraćenja i mira. O Lourdesu su izrečene mnoge propovjedi. O Lourdesu su napisane mnoge knjige i bezbrojni članci, ali možemo kazati, Lourdes je do današnjega dana ostao nedorečen. Zapravo, iz dana u dan postaje sve bogatiji svojom porukom. I mi se s pravom pitamo, što se to zbilo u njemu? Što je to nebo poručilo zemlji, ovoj našoj zemlji? Zašto se mi danas skupljamo, naročito u devetnici i na sam dan ukazanja Lourdesa? Vama je, dragi hodočasnici, uglavnom poznata povijest Lourdesovih ukazanja.
Poznato vam je da je strogi ruski župnik zatražio preko Bernardice neka ta neznanka kaže svoje ime. Želi da joj on sagradi na tome mjestu kapelicu gdje će podočastiti pobožni vjernici. I ta neznanka je ispunila obećanje 25. ožujka iste godine, kada je u dijalektu francuskome rekla maloj Bernardici, koja se baš nije isticala sa ne znam kakvim znanjem, rekla je neznanka: ja sam bezgrešno začeće. Te su riječi za Bernardicu bile nerazumljive. Za one prisutne, kad su čuli, beznačajne. A nad njima se zamislio domaći župnik. Ubrzo se on sjetio svojih propovjedi što je držao svake godine na blagdan bezgrešnoga začeća, a naročito nakon što je Papa prije 4 godine proglasio to za crkvenu istinu. Kasnije su svi skupa shvatili svu dubinu ti riječi. Pa tim riječima je, predraga braćo i sestre, Gospa draga potvrdila kako je Bog zamislio čovjeka. Potvrdila je Gospa što se to dogodilo s čovjekom u istočnome grijehu. Potvrdila je ona riječi Papine kada je svečano pred cijelim svijetom, kršćanskim, katoličkom, proglasio tu crkvenu dogmu. A isto tako je potvrdila, draga Gospa, kako je bila neprestano u taj svoj narod. Od onih prvih početaka crkve pa do naših dana. Možda mi i danas baš previše ozbiljno ne shvaćamo ili ne razumijemo svu dubinu ti Isusove riječi, ti Marijine riječi: ja sam bezgrešno začeće. I da bismo mogli shvatiti svo značenje i svu dubinu i sadržaj današnjega blagdana i svega događanja što se zove Lurd, mi se moramo sjetiti u kakvim je povijesnim i društvenim prilikama Gospa došla u Lurd. Mi moramo priznati, bilo je to vrijeme kada je dolazilo novo doba, stvarao se novi svijet koji se nije više oslanjao ni na Boga, ni na crkvu, ni na Božje kraljevstvo. Naprotiv, stvarao se novi svijet koji je bio i protiv Boga, i protiv Božjega kraljevstva, i protiv crkve. Bilo je to vrijeme ateizma, mi bismo kazali vrijeme masovnog otpada i od Boga i od crkve. Bilo je to vrijeme što djeca uče u školi evolucionizma, to jest mišljenja i uvjerenja kako čovjek nije ispao iz Božje ruke, nego je čovjek plod svih mogućih razvoja od prapočetaka do današnjega dana. To je doba kada se čovjek isključivo oslanjao samo na ono što vidi, što čuje, što osjeti. Bilo je to doba kada je čovjek proglašavao svoj razum isključivim mjerilom svega što postoji. Ono što ne može stati u moju glavu ne postoji u svijetu. Bilo je to, braćo i sestre, vrijeme kada se Sveto pismo pokušalo svesti na pričice i basne. Bilo je to vrijeme kada su nestajale one stare vrednote srednjega vijeka, a javila se nova vrednota koja se zove novac. Novac je postao mjerilom svih ljudskih djelatnosti, svih ljudskih vrijednosti, bilo pojedinca, obitelji ili društva. Vrijedio je onaj koji je stekao novca. Bilo je to vrijeme, predraga braćo i sestre, velike bijede, strašne, slabolašljive bijede. Bilo je to vrijeme kada ona radnička plaća jedva da je bila dovoljna da se prehrani jedan čovjek, a nipošto cijela obitelj. Bilo je to vrijeme kada je radna dob ljudi, djece bila 8 godina, što više u tekstilnoj industriji srednja radna dob bila
djece od 5 do 6 godina, ova mala sitna djeca, ovako mala sitna djeca, bila su prisiljena raditi u tvornicama kako bi prehranila sebe i svoje roditelje. Bilo je to, predraga braćo i sestre, vrijeme kad su se počele njekati i rušiti stare svetinje. Čovjek je izbacio Boga iz svemira i sjeo na njegovo mjesto. Bilo je to vrijeme kada se vjera nije jednostavno smatrala nečim što se samo po sebi razumije. Bilo je to vrijeme kada su radnici živjeli strašnim životom, teškim životom i kada im se obećavao nekakav socijalistički raj i to kako? Klasnom borbom i neprestanim sukobljavanjem između svih rasa i svih klasa. Bilo je to vrijeme, predraga braćo i sestre, kada je čovjek prestao cijeniti ljubav, a naglašavao je humanost, a zapravo vrijeme kada je čovjek gubio samoga sebe, kada je gubio svoju čovječnost. I nemojmo misliti samo na cijeli svijet. Ajde malo se vratimo u našu dragu domovinu Hrvatsku. Bilo je to vrijeme, dakle prošlo stoljeće, sjetimo se samo, to je doba kada je kod nas osnovano sveučilište u Zagrebu, Hrvatsko sveučilište. Vrlo brzo sveučilište prelazi u ruke bezvjeraca i masona. Njegovi rektori javno drže svoje nastupne govore protiv Boga, protiv crkve i protiv vjere. I jednostavno se ljudi nisu mogli snaći. Nisu se snašli ljudi niti u crkvi, niti u društvu. Pitali su, pa ko će nas spasiti u tim novim promjenama, u tim novim vremenima? I kako se to obično događa, tamo gdje prestaje čovjekov razum, tamo gdje prestaje čovjekova domišljatost, javlja se Božja mudrost, javlja se Gospodinova i naša majka. I mogli bismo kazati onu riječ što napisao sveti Pavao više puta i na različite načine progovori Bog, govorio je Bog našim ocima i prorocima, a u novije doba progovori nam u svome Sinu. Mogli bismo te riječi za prošlo stoljeće prereći, a u novije doba progovori nam Gospodin u svojoj majci. Da, od tog vremena možemo kazati i od vremena Lasaleta, tamo kada se Gospa ukazala 30. godina u prošlom stoljeću, preko Lurda, Fatime do Baneja i naših dana, evo Gospa se javlja, dolazi svojima. I radi istine ne bismo smjeli svaljivati svoje zlo na prošlo stoljeće. Mi moramo priznati da je u tome prošlom stoljeću i od tih vremena do današnjega dana bilo je sjajni i vedri točaka, sjajni događaja. Mi moramo se sjetiti da je upravo 19. stoljeće vrijeme velikih obraćenja, da je to vrijeme molitveno, da je to vrijeme obnove duhovne i crkvene, da je to vrijeme ustanove karitativnih djelovanja, da je to vrijeme obnove svećeničkog, redovničkog i može kazati vjerničkog života, da je to vrijeme evo u koje je vjernik, obični vjernik shvatio i počinjao shvaćati da on ima vrlo važnu ulogu u crkvenome životu. Da, evo, mi ne bismo mogli uprijeti prstom u pojedinca i kazati, eto, on je zaslužan da se to što se događalo u prošlom stoljeću, zlo, da se okrene u dobro. Mi imamo vrijedni ljudi i u crkvi i izvan crkve, ali ne bismo kazali, on je zaslužan. Ja bi se danas usudio zajedno s vama i pred vama izreći riječ. Evo, mnogo toga se dogodilo lijepoga upravo u kazanjima
drage Gospe Lurdske i u njezinim sljedećim kasnijim ukazanjima. Zar nije to osjetila ona Francuska koja je u doba Rusije ukazanja bila u rukama bezvjeraca, anticrkveni, protocrkveni ljudi, a malo pomalo postaje humanija, malo postaje, ponovno se vraća svom kršćanskom duhu. Zar to nisu osjetile i druge zemlje u Europi? Pa mogli bismo kazati i naša domovina, Hrvatska, bilo da je bila samostalna ili s nekim drugim, doživljavala je, mi bismo kazali, tu oscilaciju, probleme, poteškoće. A onda najedanput dolazi do procvata, dolazi do vedrih, možemo kazati čak i zlatnih dana njezine povijesti. I danas, evo mi smo se sabrali nakon trodnevnice ovdje obavljane u crkvi. Obavili smo tu trodnevnicu, tu našu pripravu po zagovoru naše drage Gospe Aljmaške, Gospe od utočišta. Šta bismo mi danas htjeli Gospi kazati? Pročitali smo malo prije Evanđelje o Kani Galilejskoj. Gospa kao gošća u svatovima primijetila je da se tu nešto događa, da tu nešto nedostaje. A onda je rekla svome sinu, vina nemaju. I Isus je spasio ugled te mlade obitelji. Ja vjerujem da nas Gospa, da nas pogleda ovdje sabrane u crkvi, ili da ide tamo u Brod gdje biskup Čiril Made, isto tako svetu misu sa pobožnim vjernicima, i da pogledate ljude, članove obitelji, članove toga našega naroda, sigurno Gospa ne bi kazala vina nemaju. Vjerujem da bi našla neki drugi nedostatak. Vjerujem da bi našla možda nedostatak evo naše vjere. Možda koji puta kažemo pa mi smo vjernici, ali toliko smo svjesni slabosti naše vjere da zajedno s onim čovjekom koji je molio pomoć od Isusa kažemo Gospodine vjerujem, ali umnoži moju vjeru. I danas smo došli u crkvu, a iza svete mise mi ćemo krenuti našim selom s upaljenim svijećama. Evo te svijeće u našim rukama neka budu molba Gospodinu i našoj dragoj Gospi, Gospodine umnoži nam vjeru. I ova svijeća neka bude znak da se želimo držati vjere. Budemo li se držali vjere u Boga, vjerujte, predraga braćo i sestre, neće zaostati ni naše poštovanje prema čovjeku. Naš pogled uprt na nebo nipošto ne znači da preziremo ovu prelijepu našu zemlju. Mi ćemo držati ove svijeće u rukama. Neka one budu molba Gospodinu i dragoj Gospi. Gospodine, učvrsti nam nadu. Mi smo uskolebani u ovim teškim vremenima. Mi smo uskolebani ovim strašnim stradanjima kroz koje smo prošli. Daj da sačuvamo nadu, jer onaj čovjek koji je izgubio svaku nadu i zrnce nade u svojoj nutrini, taj je osuđen na propast. Narod koji ne živi od nade nema više budućnosti, a mi želimo biti narod budućnosti. Mi ćemo, braćo i sestre, ponijeti ove svijeće u ruci i molit ćemo dragog Gospodina i dragu Gospu. Gospodine, raspali našu ljubav. Ljubav i prema Bogu koja će se očitovati u ljubavi prema čovjeku. Ne interes. Mi smo ovih godina osjetili šta znači biti žrtva interesa. Mislili smo iz početka kad nas se snašlo zlo, ljudi će priteći u pomoć, ljudi će nas podići. A onda smo se vidjeli, onda smo se osjetili kako smo se našli u nakresnoj vatri interesa istoka i zapada, sjevera i juga i sve pitaju tko će na ovim prostorima i više koristi izvući. A mi bismo, braćo i sestre, htjeli ovu našu dragu zemlju, htjeli bismo
ove naše obitelji. Htjeli bismo izgrađivati ljubavlju. Mi ćemo držati u rukama svijeće. Neka one budu izraz naše molitve. Gospodine, daj nam prave slobode. Daj da tu slobodu što smo malo pokušali živjeti i doživjeti, da je doista razvijemo. Živimo zajedno s drugima u toj našoj slobodi dok mirno spavamo mi, da isto tako mirno spava i naš susjed. Dok mirno i radosno pjevamo svoje pjesme, da i naš susjed pjeva svoje pjesme. Da mi, evo, daj nam slobode. Slobode koja neće biti mjerena makar kako, nego mjerena o čovjeku koji je ispao iz Božje ruke. Mi ćemo evo ponijeti naše svijeće u rukama i neka one budu izraz naše molitve. Gospodine, daj nam mira. Gospa u Fatimi došla je da vrati čovjeku mir kroz molitvu, kroz pokoru, kroz nutarnje obraćenje. I mi bismo htjeli, predraga braćo i sestre, malo iskusiti mira. Možemo li mi nazvati prijašnja vremena, koliko god su bila, ne znam kakva, prijašnja vremena, vremenima mira? Nije to bio mir. Mi bismo htjeli, evo, i u sadašnjici i u budućnosti doživljavati mir, ne kao sadržaj naših snova. Dosta nam je snova, mi bismo htjeli živjeti mir. Mir koji će biti stvarnost našega ljudskog i kršćanskog života. Evo to je, zato smo se mi, braćo i sestre, sabirali ovdje u ovoj crkvi. Zato smo mi sklapali ruke pred dragom Gospodom i molili pred Gospodom utočišta. Uvijek smo na kraju završavali, kad smo iznosili sve te svoje poteškoće i probleme, završavali smo molitvom: ti znadeš najbolje sve naše nevolje. Pa evo, nastavljajući svetu misu, s tim istim riječima stavit ćemo te naše nevolje pred dragu našu Gospu. Stavit ćemo nevolje zajedno sa žrtvom Krista Gospodina. Nek se ova mučna kalvarija, nek se ova Golgota što je proživljavamo, bilo pojedinci ili obitelji ili svi skupa zajedno, nek malo pomalo se pretvori u uskrsno jutro ljudske i kršćanske radosti. Upravimo svoje molitve nebeskom Ocu. Gospodine, daj da tvoja crkva poput Djevice Marije neprestano prinosi tvome veličanstvu plodove ljubavi i mira, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daj da tvoja crkva prosvjetljena tvojim svjetlom Kristom privodi sve narode svjetlu tvoga spasenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, daj da oni koji žive u tami grijeha i mržnje po nama upoznaju svjetlo Krista koji rasvjetljuje i vodi u novi život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, neka današnji spomendan Gospe Lurdske unese svjetlo i radost tvoje blizine u sve one koji trpe u siromaštvu i duhovnoj bijedi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, naše mlade i one koji se nalaze na početku svojega životnoga puta, vodi svojim duhom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, neka oči naših pokojnika vide spasenje tvoje i neka počivaju u miru, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče sveti, čuj naše molitve i primi prinose naše neznatnosti, što ćemo ti radosno prikazati, slaveći spomen blažene Djevice Marije. Daj da nas jedini s Kristovom žrtvom i bude nam vremenita utjeha i vječno spasenje.
po Kristu Gospodinu našem. Amen. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Sveti Oče, prinos naše neznatnosti, što te ga radosno prikazujemo slaveći spomen Blažene Djevice Marije. Daj da nas sjedini s Kristovom žrtvom i bude nam vremenita utjeha i vječno spasenje po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, i da ti o čašćenju Blažene Marije vazda Djevice hvalimo, blagosiljamo i slavimo. Ona je osenjena Duhom Svetim, začela jedinorođenoga Sina Tvoga, sačuvala slavu djevičanstva i obasjala svijet vječnim svjetlom, Isusom Kristom, Gospodinom našim. Po njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebesa i nebeske sile
i blaženi serafi, zajedničkim klicanjem slave. Daj molimo s njima i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Uistinu sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodina, vješamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja. Zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Ivanom Pavlom i biskupima našim Čirilom i Marinom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvome smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. U Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti
Gospodine osvih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurno svi u nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spastelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mira svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, ko živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I duhom Tvojim. Pružimo znak mira jedni drugima. Božjeg. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Javančevu. Gospodine, nisam dostojan da priđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Svetu pričast ćemo dijeliti na 3 mjesta. Ovdje će velečasni Boris, preuzvišeni biskup, ovdje napred kod svetišta dole, a velečasni Ante, on će zaći u sredinu pa dalje. Pa lijepo, nemojte se gurati, do svakoga će se lijepo doći. Djeco, vi se malo mahnite, dječice. Malo, tako da dođe. Isus veli s nama.
se ovdje zavuci, pa nek ti daj malo mjesta. Pomolimo se. Gospodine, okrepljeni vazbenim sakramentima, molimo te da mi koji slavimo spomen roditeljice Tvoga Sina, svaki dan u našem tijelu iskusimo otajstvo smrti, budemo okrepljeni višnjom nadom i trajno navještamo vijest uskrsnuća o Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoće naša u imenu Gospodina. On je stvorio nebo i zemlju. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao u vas dan. Sada ćemo formirati procesiju. Narodna noša nemojte palicu. Ajmo pjevači pustite.
bolje naglasio. Molim vas da nemojte pokapat ćete se što možete vršati ovako krenuti. Thank you.
misa ovdje ujutro u 8 sati. Molili smo se i napjevali. A molitva i pjesma podržavaju naš život. Molitva daje nadahnuće za ispravno življenje, da budemo i ostanemo ljudi i da budemo iz dana u dan sve bolji kršćani. A tamo gdje se pjeva, tamo se zlo ne misli. Mi smo se u dobrim mislima sabrali danas u ovu crkvu da iskažemo Bogu slavu i čast našoj dragoj Gospi. I onda mi znademo kada je možda i najteže u životu, ako čovjek imade u sebi još trunak hrabrosti zapivati pjesmu, znači da nije otpisano. I ova je pjesma Gospi na čast i Bogu na slavu znak da se ne želimo mi sami otpisati i da nismo otpisani, nego naprotiv, da želimo uliti nadu ovoj našoj djeci, ovako lijepo okupljenoj, ovako lijepoj. Učenici ćemo se sada raskomotiti.